Jedno od pitanja šta će biti nakon ove pandemije sa svjetskim sportom i da li će biti posljedica. Vjerojatno će biti posljedica, ali ja mislim da će se to sljedeće godine vratiti normalno. Opet se krećete sljedeće godine od početka. Ok, olimpijske igre, neki sportovi, neki turniri, takmičenja su malo odvojena, ali mislim sve to dobro organizirano, tako da mislim ova godina će se završiti na ovaj ili onaj način, bit će turniri ili povezani, neki će se preskočiti, što se tiče prvenstva završit će ovako ili onako. Ali kažem, brzo će se to vratiti normalno, mislim da je najmanji problem sport. Možda će biti u nekim drugim djelatnostima, ekonomiji i tako dalje, više problema, ali mislim da će se sport brzo vratiti na normalno.